Ovo zasjedanje prošlo je naravno u ozračju COVID-19, potresa koji je prvo pogodio grad Zagreb i okolicu, a nakon toga Banovinu i susjedne županije. Tako da i način rada i teme koje su dominirale u radu Hrvatskog sabora bile su povezane sa ta dva zla, tako ih moram nazvati, koja su pogodila Hrvatsku. Međutim, Hrvatski sabor kao zakonodavno tijelo odradio je, po mojem mišljenju, dobru ulogu, kvalitetno donijevši potrebne zakone, na vrijeme ih je donio i s te strane mislim da možemo biti zadovoljni. Što se tiče ostalih tema, izdvojio bih raspravu o nacionalnom planu oporavka i otpornosti, isto tako raspravu i izglasavanje strategije o razvoju Hrvatske do 2030. godine, dakle temeljni akti koji će izravno utjecati na život hrvatskih građana u idućem desetljeću. Tu bih posebno naglasio važnost 30 milijardi eura na koje Hrvatska može računati u idućih 10 godina i sada je iznimno bitno da sve svoje kapacitete stavimo u funkciju kako bismo i povukli najveći mogući iznos od tih 30 milijardi kuna. Bilo je još čitav niz zakona i odluka koje bitno utječu na poziciju Republike Hrvatske, na život naših građana. Podsjetio bih da smo izglasali odluku o proglašenju gospodarskog pojasa u Jadranskom moru, dakle jedna tema koja se vukla čitav niz godina, no nakon razgovora i dogovora sa našim susjedima, Italijom i Slovenijom i odlukom Hrvatskog sabora, riješili smo i to pitanje. Glede rada Hrvatskog sabora, imali smo velik broj radnih dana, nismo prestajali s radom i u vrijeme, sjećate se, najvećeg intenziteta epidemije COVID-19, isto tako za vrijeme potresa mijenjali smo i lokacije, nismo bili samo u zgradi Hrvatskog sabora koja je bila oštećena. Pohvalio bih tu sve, ne samo predstavnike vladajuće većine, nego i oporbu koja je davala svoj konstruktivni doprinos, da su te teme bile raspravljane. Čini mi se da se je kvaliteta rasprava unaprijedila u odnosu na prošli saziv. Mislim da se i kultura govora popravila u odnosu na prošli saziv. Naravno da uvijek ima i teških riječi, ponekad i žestokih rasprava, ali kad gledamo u cjelini, mislim da ovaj saziv Hrvatskog sabora jest određeni korak naprijed u odnosu na ono što je bilo u prijašnjem sazivu Hrvatskog sabora.